Dobro večer svima, nekome dobro jutro, a nekome dobar dan. Za nedjelju 26.4. u 16 sati imamo službeni tip iz Hrvatske nogometne lige. Tip je veliki derbi hrvatskog nogometa Rijeka-Hajduk. Tip glasi: Rijeka azijski hendikep 0, tečaj 2,12, ulog je 2 boda. Znači azijski hendikep 0 na Rijeku, ulog je malo veći nego inače 2 boda. Zašto sam se odlučio na Rijeku da igram u ovom susretu ovako? Rijeci je ovo jako bitna utakmica, imaju veliku motivaciju, zato jer trenutno zaostaju za trećim mjestom 5 bodova, te ovo im je praktički must win situacija. Bore se za treće mjesto, domaći teren igra veliku ulogu po meni. Rijeka je dobra domaćinska momčad. Ono što nam ide baš u prilog je međusobni susreti. Od zadnjih 7 susreta na domaćem terenu Rijeka ima čak 6 pobjeda protiv Hajduka. Tako da to sigurno nešto govori. Rijeci se za ovu utakmicu također vraćaju bitni igrači koji nisu igrali u Varaždinu. Tako da će za ovu utakmicu biti bitno jači. Što se tiče izostanaka u riječkoj momčadi, izostat će im Barišić i vjerovatno Fruk. Ostali igrači su svi spremni, vraća se Oreć, vraća se Radeljić i tako dalje, još par igrača, tako da Rijeka će nastupati u vrlo jakom sastavu. Što se tiče Hajduka, pa ne znam, mislim da Hajduk nema tu neku ogromnu motivaciju, oni su osigurali drugo mjesto na tablici, znači osvojili su drugo mjesto, ne mogu izgubiti tu poziciju. Po meni forma im je u padu. Zadnji susret izgubili su na domaćem terenu protiv Osijeka, dok su u Koprivnici odigrali 2-2. Tako da im je forma sigurno u padu i za ovu utakmicu izostat će im 3 jako bitna igrača. Evo sad malo prije izašla vijest da im se ozlijedio Rebić, te neće biti spreman za ovu utakmicu. Izostat će im Šego zbog žutih kartona i vrlo bitan vezni igrač Krovinović. Tako da, što se tiče igračkih izostanaka, Rijeka ima sigurno bolju momčad za ovaj susret, dok Hajduk je po meni tu bitno oslabljen. Šta bi još htio napomenuti, kao što sam rekao, Rijeci je ovo jako bitna utakmica. Varaždin je trenutno na 3. poziciji sa 5 bodova prednosti, međutim Varaždin igra za vikend protiv Dinama na gostujućem terenu, te tu sigurno će Varaždin po meni izgubiti, jer Dinamo sa tom pobjedom osigurava naslov prvaka, biti će onako atmosfera slavljenička, Dinamo će sigurno izaći sa moguće sastavom, te mislim da će uvjerljivo pobijediti Varaždin u toj utakmici. Ono što je najbitnije u biti, a to je azijska linija je prihvatljiva, to jest po meni čak ima vrijednost. Ja bi sad nakon ove vijesti da Rebić ne igra dao azijsku liniju minus 0,25, a ne azijsku nulu. A tečaj je po meni jako dobar.
Po meni je tu tečaj sada, nakon ove vijesti da Rebić neće igrati, mislim da bi tečaj trebao biti ispod 2, debelo ispod 2, nešto, ali 1,90. 1,95, 1,90, tako da imamo veliku vrijednost u tečaju, pa čak i u azijskoj liniji, ali najviše u tečaju. Tako da mislim da se svakako isplati uložiti na ovu utakmicu na Rijeku i zato sam se odlučio, zato jer imamo vrijednost u azijskoj liniji i u tečaju imamo vrijednost na malo jači ulog, te ulog je 2 boda. Eto, to bi bilo to i sretno svima. Bok!